Bježite, spašavajte noge. Sva sreća da imam brze noge. Što se dešava u toj šumi? Čula sam neku buku, zagrmi. Nije ni čudo, one gljive su sigurno prizivale kišu. O ne, neće valjda padati kiša, pa plavit će biti dom ispod zemlje. Znam, ali kiša nije odavno padala. Sve je u šumi suho, nema vode. Raja, puna bijela jaja, nastala je graja. Što je našem zeki Markviću? Ponaša se pomalo tuga. Da, prepeče tu kao neki ludi zet. Ringe, ringe, raja, nas bijela jajčeka. Gađat će čeka. Ko će mene gađati? Lovci puškom, ha? Hej, smiri se, prijatelju. Šalila sam se. Što si tako jedinstveno nervozan? Žovačno nervozan. Što je to? Nešto loško, što peče. Ma ne peče, uznemiren si nešto. Što ti se desilo? A što je tebi mudro okasovo? Što radiš na mojim rogovima? Oprosti, molim te. A, Mrkviću, i ti si već ovdje? Tu je on, ali je pomalo čudan. Uplašen je, nije ni čudo. Uplašen kažeš, pa zečevi su uvijek uplašeni. Zar ne? Ali ovako Pa ne rugaj se jadnom Mrkviću. Biće ti jasno kada vidiš. Velikog zmaja, ogromnog zmaja, ringe, raja, puna šuma zmaja i zmaja i zmaja. Smirite se, gospodine Mrkviću, sve će biti dobro. Ma daj pa opaha mišice, što pričaš? Njemu nije dobro u glavi. U kakvim smajevima on priča. Ringe, ringe, raja, nastala je graja, zmaj vatru riga, a mene baš briga, Ljeporodi će ostati bez droga, vidjet će on svoga. E pa sad mi je dosta, ma neće on meni. Pa čekaj malo, Ljeporodi. Mrkvić je samo uplašen. Ma nemoj, boji se smajeva. Nećeš mi reći da si ih i ti vidjela. A nisam vidjela zmaja, ali sam vidjela vatru. Vatra, strašno, a moja su djeca u vrtiću. Jurim! Pa to je strašno, vatra. A moj stari prijatelj je Žurko Podlić leži bolestan u grblju. Ajo, jadni mi, a vjeverice
Dođi, baba Rogice. Dođi. Gdje si, baba Rogice? Tu sam, pronaći me. Ti šapice, šlapice, jeste li vi to čuli, djeco? Kako kad baba Roge ne postoji? Ne mogu vjerovati, sigurno sanjam. Zaletit ću se u prvo drvo i probuditi se odmah. Šapice, šlapice i razbijene njuškice. Kako je to drvo? Ne vidi mu se kraj. Ti šapice, šlapice, kako je to drvo? To nije drvo, to je čarobni grah. Aj, molim te, čarobni grah. Ma možeš misliti, a ti si čarobna luda, baba Roga. Posadila si grah nasred šume. Nisam ja posadila grah, ti šapice, šlapice. Jel se ona to meni malo ruga? Ti se meni, baba Rogo, rugaš, ha? Izađi van ako smiješ. Ajde, dođi, baba Rogonjice jedna. Kad te opali šapicom, šlapicom, po tim krvnim zubima, rašit će ti se kao grah iz lonca. Kako si samo hrabar, brdljavi zeko, mrkiću. A o čarobnom grahu pojma nemaš. Zekiću. Čarobnom? Nemam pojma. Zar ti nije mama pričala bajku o dječaku i čarobnom grahu? Nije. Ha, mogao si poturiti knjigu braće Grimm u knjižnici. Knjižnici? Ma mi nemate majke. Pa što se knjižničarke misle? Kako nema bajke? A da pitamo tvoje prijatelje, baba Rogiće, braću Grimm, ha? Prijatelji baba Rogići i braća Grimm su pisci. Ti zeko neznalice. Da, pisci. Samo su mi još oni trebali. Sigurno skakuću po šumi i pišu bajke za dobre majke koje će pričati dječici. Učinilo mi se da sam vidjela bijelu, pravu pravica. I šapicu vilu. Preko krasna. Zec, budi pametan. Baba Roga te začarala kao čarobni grahić i sada vidiš vilu. Nisam te začarala. Ja sam doista bila. Bla, neću te slušati. Ringe, raja, čarovine,
kraja. Ani Markviću, ja sam bila, a ne baba Roga. Pitaj djecu ako ne vjeruješ. Ej, pitaću djecu da znaš. Djeco, vjerujete li vi da je to bila šapica šlapica? Zabunio sam se. Nebeska vila. Ma jel vi vidite vilu uopće? Pa znao sam. A vjerujem i ja. Baš si lijepa. Hvala, zeko Markviću, tako si ljubazan. Dosta je bilo romantike. A čarobni grah, što je s njim? I on postoji. Naravno, hoćeš da ti ispričam tu priču? Da. Volim slušati priče. Meni nitko nije čitao prije spavanja. Dobro. Udobno se smješti i slušaj. Jednom davno u nekom selu živjela je majka sa sinom, dječakom Džekom. Bili su siromašni i teško su živjeli. Ali bili su sretni. Imali su kravicu Margaretu koja im je davala puno mlijeka. Dječak bi svaki dan odlazio na tržnicu prodavati mlijeko i donosio majci potrebne stvari. Sol, šećer. No, jednog dana kravica je ostala bez mlijeka. Bila je već jako stara. Majka odluči da je dječak sutradan proda. Ujutro, kada su prijatelji počeli vikati, kukuriku, priđe raja. Mislim da će zeko zaspati uskoro. Dječak je krenuo prodati kravu. Putem sretne nekog čovjeka koji ga vjeri da postoje čarobnje. Dječak mu proda kravu za čarobni grah. Kako je njegova mama bila ljuta kada se vratio kući. A kako i ne bi. Ostali su bez krave, bez hrane. Ljutica majka potjera dječaka gladnog na spavanje. A grah baci kroz prozor. Ti šapice, šlapice, bacila je, puknula je čarobni grahić kroz prozor. Da. A noću, dok su svi spavali, grah je počeo rasti u visine. Između oblaka i još dalje. Između oblačića, šapice. Kada je to ujutro vidio dječak, odluči se popeti i vidjeti što je na
Znaš da ne volim miševe? Strašno. Kao da sam pao s oblaka, strašno. Jeste li vidjeli onu zločestu babaronu? I što je dalje bilo, neka bilo? Ne mogu vjerovati, da sam ja to sanjao. Nema vile, čarobnog vraha, baba noge i što se to čuje? Mjesta, molim, mičite stolice, gospođo. Ajmo malo. Dobar dan, djeco. Jeste li vidjeli gdje su nestali vatrogasci, vatrogasno vozilo? Gdje su nestali, ha? Pomozite mi. Gdje su nestali? U šumi. A što se dogodilo u šumi? Što je u šumi? Požar, gori vatra. A kako se mogla samo zapaliti ta vatra? Što vi mislite? Kako se može? Zmaj je bio. Strašno. Kako je palio vatra? Iz usta. Strašno. A kako još se može zapaliti vatra? Šibicama. Strašno. Jako neoprezno, nikako se to ne smije učiniti. A recite mi, ali može grom ili mulja zapaliti vatru? Može! Gledali na početku kod može to zapaliti? Može. Strašno. Djeco, kako god se vatra zapalila, čuvajte se vatre. Dragi Florijane, ideš li ti gasiti tu šumu ili ne ideš? Ma idem, zeko, jurim, već, idem. Ti šapice, vatrene šlapice, to što nema, a vatra gore. Florijane, gdje si Florijan?
Dragi zeko, čuvaj se vatre. Čuvaj se vatre, čuvaj se droge, čuvaj se ovoga, čuvaj se onoga, bljak čuvaj. Mešali se moj Nedo. Kuham, pa grah, naravno. O, ne, opet čarobni grah. I šapice, šlapice, dosta mi je čarobnog graha. Pa Nedo, idemo na kolegu. Pa Nedo. Mislim da ste vi zalutali u ovoj šumi na ovoj proslavi u povodu ugašenog požara. Zar ja? Pa ja sam svjetski poznata pjevačica. Kako je dakalica Balina? Kakva je ta proslava bez pjevačice? Naravno nikakva. A zato ću vam ja sada pjevati svoj novi hit. Ring, ring, rajo, ring, ring, jajo. Jasne moje uši. A vi
Pa gospodična, pa ja, pa mislim, pa ja. Sirena. Sirena. Jurim, vatra se mora gasiti. A, ta vatra uvijek sve pokvari. Kako noć, kako noć. Yeah.